Ovo je vječna tablica europskih prvenstava, a bacanjem novčića se odlučilo tko od ide u prvo finale eura. Od ukupno 16 turnira do sada Njemačka je igrala u 38% finala, a još je luđa brojka Italije. 45 tekmi i 31 primljen gol. Čak su 21 put imali clean sheet. Jedni od velikih favorita na favbetu su Englezi, koji su samo jednom u povijesti došli do finala, kojeg su izgledali. Kubili. Najbolji strijelac Eura je Ronaldo sa 14 golova, ali je ludi platini zabio 9 golova u 5 utakmica, kad je Francuska osvojila i sad je na nedodirljivih 1.8 golova po utakmici. dvanaest su najbolji strijelci bili Mandžukić, Gomez, Balotelli, Torres, Ronaldo i Djagojev. Svi zajedno. A 92. je Euro osvojila Danska, koja se nije ni kvalificirala na Euro. Neka ti luda europska prvenstva budu još zanimljivija uz Favbet.